Sjećaš li se, Nikola, kad smo bili na Vučevu prošle godine, kako je bilo puno divljih jagoda? I ove će godine biti. Dobro je da smo doceli. Moram na Vučevu. Donesi mi jagoda. Puno jagoda. Vera, ja ću vam donijeti buket cvijeća. Ajmo. Idem ubrat buket cvijeća za Veru. Obeća se joj, bit će mi drago. A šta je bilo sa Šimom? Idi operi lice. Otiđi da vidiš Veru. Ranjena je. Ostani s njom. Nikola. Operi lice. Da te ne vidi tako. Hoćeš? Neka moja pjesma tebi snage da i znaj da samo tvoja